Niko nikad u Travniku nije ni pomislio da je to varoš stvorena za običan život i svagdašnje događaje. Ovako je o svom rodnom gradu pisao Ivo Andrić. U njegovom životu uvijek je ovaj grad imao posebno mjesto. Je li Travnik njemu dao dovoljno mjesta? Mišljenja Travničana su podijeljena. Pa jest, prilično je zastupljen. Mislim da je dovoljno zastupljen. Mislim da nije. Naravno da nije, mislim da zaslužuje i ulicu i dosta toga. U Vezirskom gradu ne postoji mnogo toga što upućuje da je ovdje rođen Nobelovac Ivo Andrić, osim nekoliko skulptura u gradu i njegove rodne kući. Ista je kao muzeološki projekat podignuta 1974. godine. Godinu dana nakon njegove smrti postala je memorijalni muzej. Iako se povremeno radilo na njenom održavanju, vrijeme je učinilo svoje. Njena rekonstrukcija počela je 2020. godine. Kad smo krenuli sa rekonstrukcijom, vidjeli smo da je to jako loše stanje i pretpostavljamo da bi za par godina bilo dovedeno u pitanje postojanost, moguće da bi se sve to i urušilo. Poprilično je skupo koštalo, blizu milion maraka. Jedna prostorija na spratu simboliše način života krajem 19. i početkom 20. vijeka. Druga je posvećena dijelu Travnička hronika. Tu su i Andrićeve knjige na stranim jezicima, fotografije sa dodjele Nobelove nagrade, mali hram pisca koji i dalje intrigira hiljade turista. Dolaze nam turisti iz svih krajeva svijeta praktično. I mislim da je to negdje preko 15.000 godišnje. Tako da je ovo prostor nekako postao prostor koji zrači i koji jako privlači ljude, ne samo Travničane, nego i one sa strane. Inicijativa iz 2008. godine da jedna od travničkih ulica ponese ime Ive Andrića nije zaživjela. Politička situacija u ovom gradu posljednjih 15 godina je takva da dogovora nema ni kada je riječ o imenovanju ulica, navodi načelnik Kenan Dautović. Ali drugi koraci su napravljeni. Priprema se ispred gradske biblioteke Travnik jedna statua, jedna bista u stvari koja gdje će biti Andrić koji sjedi. To su ovaj sada bronzani vid figuriranja. Kad politika dozrije do tog momenta do kojeg treba, mi ćemo riješiti, naravno će imati Andrić i ulicu. Da se posljednjih godina intenzivnije radi na brendiranju travničkog pisca, mišljenja je Miroslav Matošević. Broj turista koji nam dolazi radi Ive Andrića u Travnik i koji sami posjete i Zavičajni muzej Travnik i ovaj depadans, rodna kuća Ive Andrića, svake godine veći i veći. Može se bolje, ali evo opet na neki način možemo reći i da smo i zadovoljni kako to ide s obzirom na okolnosti u kojima se nalazimo. Nekoliko manifestacija, skulptura, Andrićevi dani, njegova rodna kuća dokaz su da promocija postoji, ali to nije dovoljno, saglasni su mnogi. Javnost očekuje više. Dragica Gajić, N1, Travnik.